Ja sam 97. došao u Montreal. 99. sam se selio u Toronto. Mislim, žao mi oni ljudi sa cijele planete, oni jadnici došli ovdje. Buduća jeftina radna snaga, američka, kanadska, isto sranje. Pa jeste ozije. Pa prije 15 dana tako, po tim putu je gore otišao. Nije davno prolazio. Kad ste ga zadnji put vidjeli? Pa davno je to bilo. Prije rata. Kako ste vi? Dobro sam. Eto, ovdje se nalazim ljeti. Lijepa priroda, čist drag. A inače živim u Sarajevu.